U svijetu koji se brzo mijenja i suočava s brojnim izazovima, iskustva i savjeti starih generacija postaju neprocjenjivi izvori mudrosti. Kroz razgovore s osobama koje su proživjele bogat i raznolik život, cilj nam je bio dobiti uvid u to kako očuvati vitalnost, unutarnji mir i sreću kroz sve faze u životu. Hoćete nam otkriti recept za dugovječnost i sretan život? E, to je malo teško. To bi trebalo onoga gore pitati, ali ne mene kao običnog čovjeka to. Ali ipak ću vam reći jedno. Pošteno živiti, mirno živiti, skladno živiti i u jednom skladu sa svojom nutrinom, sa svojom dušom može se skromno i dugo živiti, stvarno može. A zavjerujte, stvarno je najpotrebnije škola, obrazovanje. Od obrazovanja vam potiče sve, ide, bez obrazovanja nema ništa. Ali i to vam, ako ste unutra sretni, onda morate biti srećni. A to vam je sve ako imate obrazovanje, ako imate, a to, od toga potiče. Živiti umjereno i dobro, smireno, ne ludovati kao što vi mladi ludujete danas. Sve živite u nekim oblacima, nema ništa. I dobra ishrana, prirodna ishrana, što nažalost danas toga nema, ali uglavnom to. I da ste sretni, zadovoljni, mir i ljubav da vas čuva. Ja mislim zdravo živiti. Mislim, ishrana i to. Premlada sam da bi o tome govorila. Nemojte me ništa pitati. Dobro sam živio, ima sam moždani pa sam malo cili sam nikakav. A da budu opušteni i da ne misle na ništa. Ako je vjerovati sugrađanima, odgovori su u umjerenosti u svemu, od prehrane do načina života, ali i malim trenucima sreće, zahvalnosti i ljubavi koji život čine ispunjenim.